možemo. Možemo, ili rekao bi skoro mora. Ne, ne, ako kažeš možemo, onda će ovaj opet reći premijer da nas ne pošli. Možeš par, pazit, može. Jučer smo samo rekli jel možemo, a skoro rekao mora. Ok. Ali nemojte nas ne pošli. Probat ćemo. Evo, dobar dan svima, hvala što ste došli na konferenciju za medije platforme Možemo iz Zagreba naš. Danas ćemo nastaviti, idemo i dalje po kvartovima, tu smo sad u Starom Trnju i zapravo ćemo danas govoriti o temi sustava civilne zaštite u Zagrebu i na koji način ga unaprijediti. Izabrali smo ovu lokaciju kao simboličnu lokaciju Ustave Kunišćak, koja je zapravo, kao što znate, za vrijeme poplava prije otprilike godinu dana bila ključna sporna situacija, budući da su ovdje građani provalili ovu ustavu, budući da su se prepucavale Hrvatske vode i vodoopskrba i odvodnja, koje zapravo poduzeće, znači Hrvatske vode kao državna firma, odnosno ajmo reći ustanova, i vodoopskrba i odvodnja kao gradsko poduzeće, su se prepucavali ko je taj ko treba zapravo otvoriti ustavu i spriječiti daljnju poplavu u ovom kvartu i daljnju štetu koja je nastala ljudima na imovini. Zbog te provale, kojima su zapravo građani spasili kvart, dobili su i prekršajne prijave, koje su evo baš nedavno, kao što se reče, odbačene, tako da ja se doista nadam da se takve stvari više neće događati. Evo, navodno, dolaze sada iz nadležnih gradskih firmi i državnih, svako malo, kad su malo jače kiše ovdje, da vide kako je stanje i da li treba ustavu dići. Međutim, vidjet ćemo kako će to biti u budućnosti. Ono što bi svakako htio reći jest da prošle godine, zapravo kad gledamo taj plan procjena rizika u gradu Zagrebu od velikih nesreća, od velikih nesreća mi smo imali čak tri u prošloj godini. Znači imali smo potres, imali smo poplavu i imali smo isto tako i pandemiju. Tako da, nažalost, izazovi 21. stoljeća koji su pred Zagrebom su isto tako i nošenje sa takvim nesrećama, posebice onima koji su vezani za klimatske promjene. I nažalost, možemo očekivati samo intenziviranje takvih ekstremnih vremenskih uvjeta i poplava, primjerice, ili recimo sparina u ljeto. I mi ćemo se doista fokusirati da grad Zagreb bude što otporniji grad u tom smislu na takve prirodne nepogode. Daću primjer poplave. Znači, sve je povezano u ovom gradu. Kada imate preveliku izgrađenost u podsljemenskoj zoni, budući da Medvednica funkcionira zapravo kao kosina krova, slijevaju se sve zapravo onda vode sa velikim zapravo pritiskom na grad i tako dolazi do velikih poplava. Što imate veću izgrađenost u podsljemenskoj zoni, to manje ima zapravo zelenih površina koje upijaju te padaline, to je veći problem onda dole u Zagrebu. Isto tako, kako se grade nove zgrade, ne samo u podsljemenskoj zoni, nego po cijelom gradu, nažalost to ne prati sustav oborinske odvodnje, on je u dobrom dijelu grada još uvijek čak i mješovit, što znači da oborinske vode idu u iste zapravo sustav kao i fekalne vode, odnosno kanalizacija, tako da na kraju imamo istu infrastrukturu, sve više i više stambenih zgrada koja stavlja sve veći i veći pritisak na tu infrastrukturu i zapravo Zagreb postaje se manje otporan na takve prirodne nepogode, a trebalo bi biti suprotno. Tako da će nam to biti prioritet što se tiče infrastrukturnih projekata, to smo stalno govorili, proširenje mreže vodoopskrbe i oborinske odvodnje, posebice naravno i uz odvodnju fekalnih voda. Međutim, ono što je isto tako ključno, da se poveća broj zelenih površina u gradu. Zato što zelene površine služe kao spužva, kao infiltracijske površine koje upijaju zapravo takve količine, ekstremne količine kiše, odnosno padalina. I što ih je manje u gradu, to je zapravo Zagreb manje otporan na takve situacije. Ono što nam je bitno jest da vidjeli smo i nakon potresa i nakon poplave da je dosta građana pomagalo svojim susjedima. Ja sam isto tako član civilne zaštite grada Zagreba, bio sam mobiliziran nakon zapravo potresa, pa onda isto tako i zbog pandemije. I ono što me veseli da se počeo sve veći i veći broj građana Zagreba prijavljivati kao članovi u sustav civilne zaštite. To je nešto što pozdravljam, to je nešto što ćemo mi isto tako promovirati i nastaviti. Znači da se što više građana volontira da uđu u sustav civilne zaštite kao članovi, što znači da dobiju svoju opremu koju imaju doma i kada se desi situacija da su obučeni za ovakve nepogode, barem u smislu neke, znači postoje i posebne jedinice koje su, naravno, imaju posebne vještine vezano za
za iskapanje ljudi iz ruševine i tako dalje. Ja govorim ovdje zapravo o općem sustavu civilne zaštite gdje ljudi jednostavno mogu pomoći susjedima ili jedinicama, ne znam, policije, vojske, vatrogasaca, GSS-a koje su aktivirane u takvim prirodnim nepogodama.